Poštovani gledatelji, dobra večer. Ja sam Elvira Gašparović i gledate vijesti mreže TV Zagreb. Prednosti za ulaganja na području Sisačko-moslavačke županije u odnosu na grad Zagreb značajne su, ističe Sisačko-moslavački župan Ivan Celjak. Sisačko-moslavačka županija, naglašava, osigurava najpovoljniju investicijsku klimu u Hrvatskoj i širom otvara vrata za dolazak investitora na područje županije. Brojne su prednosti ulaganja u Sisačko-moslavačku županiju, od niže cijene zemljišta, komunalnih i vodnih doprinosa do programa regionalnih potpora za mikro, male, srednje i velike poduzetnike. Mi smo uzeli prosječnu cijenu zemljišta na području Sisačko-moslavačke županije koja iznosi 22 kune po metru kvadratnom, dok je to u Zagrebu 225 kuna po metru kvadratnom. Cijena vode i struje ista je za cijelu Hrvatsku, ističe župan Celjak. Kada govorimo o cijeni plina, ona je niža na području Sisačko-moslavačke županije, ali komunalni doprinosi po metru kubnom su 10 kuna u Sisačko-moslavačkoj županiji, a u Zagrebu iznose 30 kuna, a vodni doprinosi po metru kubnom su 2,8 kuna na području Sisačko-moslavačke županije, dok je to u Zagrebu 16,73. Komunalna naknada je 1,6 kuna po metru kvadratnom, dok je u Zagrebu 1,1. Razlike su i u programu regionalnih potpora za mikro, male, srednje i velike poduzetnike. U odnosu na grad Zagreb to iznosi 15%. To kada govorimo o programu poticaja, dakle za mikro poduzetnike bespovratna sredstva se ostvaruju do 70%, dok je to u Zagrebu 55%. Za male 70, za srednje 60 i za velike 50, dakle svuda je razlika 15%. Mi smo za primjer uzeli grad Zagreb koji je naš susjed i želimo na ovaj način prikazati svim investitorima razliku kada ulažu na području grada Zagreba i na području Sisačko-moslavačke županije. Još jedna od prednosti je iznos stope prireza koji varira do maksimalnih 10%, odnosno razlikuje se po jedinicama lokalne samouprave. Župan je naveo neke primjere. U Novskoj 8%, u Glini 0%, u Hrvatskoj Kostajnici 6%, u Popovači 6%, a u Zagrebu 18%. Tako primjerice tvrtka koja ima 15 zaposlenih i bavi se proizvodnjom, ulaže u izgradnju proizvodnog pogona i opremu, gradi objekt veličine 500 četvrnih metara, kupuje opremu u iznosu od 500 tisuća kuna i nakon investicije zaposliće 10 novih djelatnika. Na području županije u odnosu na Zagreb uštedjeće oko 1 milijun kuna. Od 1. veljače ove godine prikupljanje otpada na području grada Popovače trebala bi preuzeti popovačka gradska tvrtka Komunalni servisi. Riječ je o promjeni za koju se Popovača već dugo sprema. Recimo da u kutinskoj Eko Moslavini, koja još uvijek obavlja taj posao za grad, baš i nisu oduševljeni namjerom grada da se osamostali u prikupljanju otpada. Grad Popovača, točnije tamošnja gradska tvrtka Komunalni servisi Popovača, već duže se vrijeme pripremaju za preuzimanje prikupljanja komunalnog otpada na području tog grada. S tim ciljem Popovača se u prošlim godinama javljala na svaki natječaj pomoću kojeg se mogla opremiti za obavljanje tog posla. Grad Popovača javio se na nekoliko natječaja gdje smo nabavili spremnike, kontejnere i kante za potrebe zbrinjavanja otpada na području grada Popovače, a sve je to išlo ka tome, ka onoj našoj namjeri da od 1.2. komunalni servisi grada Popovače preuzmu zbrinjavanje otpada na području grada Popovače. Podsjetimo, posao prikupljanja otpada na području grada Popovače još uvijek obavlja kutinska Eko Moslavina, što bi se, planiraju čelnici Popovače, trebalo promijeniti od 1. veljače. U ovom času mogu reći da smo u nekakvoj završnoj fazi, budući da se rade određene nabave za funkcioniranje zbrinjavanja otpada, to je, ne znam, evidencija kanti, njihovo učitavanje, čipiranje kanti. Popovačku vijećnicu Katarinu Uremović na posljednjoj sjednici vijeća zanimale su upravo kante koje se nalaze u dvorištu komunalnih servisa Popovača. Vidimo u dvorištu KSP-a da već duže vrijeme stoje kante,
Pa me zanima koji je plan i kada je namjera da one dođu kod građana. Gradonačelnik Mišković istaknuo je kako će podjela tih kanti koje su trenutno u dvorištu komunalnih servisa Popovača ići čim se završi njihovo evidentiranje i čipiranje. Riječ je o kantama za odvojeno prikupljanje otpada, plastike i papira, ali i biootpada. Mišković je zaključio kako će se podjela kanti građanima svakako trebati izvršiti do 1. veljače, kada se planira da komunalni servisi Popovača odjekom Moslavine preuzmu prikupljanje otpada na području grada Popovače. Početkom ove godine počela je izgradnja vodoopskrbe za naselje Blagaj smješteno uz državnu cestu broj 1. Izgradnja 3 km cjevovoda i 40 priključaka stoji 2 milijuna i 400 tisuća kuna, od čega 90% osiguravaju Hrvatske vode, a 10% grad Slunj. Grad Slunj vodoopskrbni sustav širi i na svoja ruralna područja, naselja koja do sada nisu imala pitku vodu. Istodobno na užem gradskom području opskrba vodom i kvaliteta su zadovoljavajuće. Slunjski vodovod vodu koja je iznimne kvalitete crpi iz kraške rijeke Slunjčice. Sustav vodoopskrbe grada Slunja se temelji na zahvatu vode na rijeci Slunjčici, kapaciteta 34 litre u sekundi, te se dalje distribuira putem magistralnih cjevovoda na ostala gradska područja. Ukupno je izgrađeno 212 km vodoopskrbne mreže, na kojih je izvedeno ukupno 2400 priključaka. Pokrivenost stanovništva na području grada Slunja iznosi 85%. Prve vodovodne cijevi u Slunju su zakopane 70. godina prošlog stoljeća, pa je razumljivo da propuštaju te su veliki gubici vode u sustavu. Što se tiče gubitaka, gubici su dosta veliki, zato što je prva mreža je napravljena s početkom 70. godina. Znači, gro mreže je stariji od 50 godina, tako da imamo dosta velike probleme sa gubicima, pogotovo u gradu gdje su cijevi najstarije. Imamo i dijelove cijevoda koje su još uvijek od azbest cementa i od lijevanog željeza. Tako da, ali sada je u tijeku je projekt koncepcijsko rješenje smanjenja gubitaka koji se izvodi preko Hrvatskih voda. Krenuli smo sa smanjenjem gubitaka, tako da okvirni sporazum je potpisan na 4 godine i kroz 4 godine mi ćemo sigurno napraviti velike uštede što se tiče gubitaka i pomake, znači, u smanjenju. Vodovod uskoro dobiva Blagaj koji se inače nalazi na bezvodnom terenu i ljudi su se vodom opskrbljivali na različite načine. Nalazimo se u naselju Blagaj na početku budućeg vodoopskrbnog cijevoda naselja Blagaj. Naselje Blagaj, nažalost, do sada nije imalo izgrađen sustav vodoopskrbe. Ovim projektom će se to promijeniti. Projekt se sastoji od gradnje 3 km novog vodoopskrbnog cijevoda. Ukupno će biti, znači, na cijevodu izgrađeno i 40 priključaka za sve kuće na ovom području. Projekt se financira od strane Hrvatskih voda u iznosu 90% sredstava, a grad Slunj osigurava 10% sredstava. Ukupna vrijednost vodovoda u Blagaju je 2 milijuna i 400 tisuća kuna. Radovi su krenuli s početkom ove godine, a sada su ih nakratko zaustavile vremenske prilike. Završetak projekta i predaja na uporabu blagajskog vodovoda je tijekom listopada. U posljednjih nekoliko godina općina Veliki Grđevac postala je turistički zanimljiva destinacija. Brojna ulaganja privukla su turiste iz svih krajeva Hrvatske, što je u konačnici dovelo do toga da je turizam postao jedan od glavnih pokretača u toj općini. Općina Veliki Grđevac postala je jedna od vodećih turističkih destinacija Bjelovarsko-bilogorske županije. No, iako tijekom sezone pristigne 20 tisuća turista, općina se susreće s ozbiljnim problemima, odnosno nedostatkom smještenih kapaciteta. I u tom dijelu ćemo, evo, kroz turističku zajednicu Bjelovar-Bilogora pokušati zainteresiranima našima ljudima u tim dijelovima pomoći da se jave, da naprave nekakve smještene kapacitete, da se malo počnu baviti tim ruralnim turizmom i takvim seoskim ili ne znam već kakvi sve postoji, postoji ga puno. Ali imamo potencijala. Sportsko-rekreacijski centar s bazenima nositelje turističke ponude u općini. Često puta bude onako i gužva, prekapacitirani bazen u ovim dimenzijama kakovima je sad.
Tako da sigurno ćemo ići u proširenje bazena, da li će to biti dogradnja ovog ili već izgradnja nekog drugog pokraja ovog, imam znači tu parcelu koju možemo iskoristiti za to. Uz bazene želja je revitalizirati Lovrakov centar i Kukavicu. Iako se malo vodilo računa o samoj Kukavici, objektima na tom prostoru, to iziskuje definitivno velika ulaganja od restorana, od spavaona, od svega ostaloga, jer naravno to su objekti koje je nekad napravila još vojska, znači JNA, i od onda jako malo je uloženo u same objekte. Potencijala ima. Morat ćemo u suradnji sa županom i županijom i sa turističkom zajednicom poraditi na tome da se nešto tu dogodi, odnosno da se ti objekti obnove. Da se obnove ili da se na kraju nadograde ili da proširi, sigurno i to potreba. Pripremamo se i u tom dijelu ići u razgovore sa županom i sa turističkom zajednicom da vidimo gdje bi tu mogli nešto odraditi. Ideja ima, pa vidjet ćemo dok će to doći. Dodao je načelnik Pavlečić i kako je u tijeku izgradnja staze prijatelja prirode u Lovrakovom centru. Zajednički je to projekt općine i županijske ustanove za upravljanje zaštićenim dijelovima prirode vrijedan 100.000 eura. Slijedi pregled kratkih vijesti. Počinje sezona skijanja na skijalištu Sljeme, čije će staze biti otvorene za građanstvo svaki dan od 9 do 16 sati. Otvoreni će biti crveni spust i bijela livada, a zeleni i plavi spust za sada neće raditi zbog nedostatka snijega. I ovogodišnja sezona skijanja provodit će se uz posebne mjere, pa je tako broj osoba koje mogu istovremeno koristiti staze usklađen s propisanim epidemiološkim mjerama. Radi kontrole i nadzora u prodaju će biti puštene samo dnevne karte, a do daljnjega nema noćnog skijanja. Svi koji posjeduju ski karte od prošle godine mogu ih sami puniti putem online prodaje uz obaveznu registraciju na jednoj od blagajni. Cijene dnevnih karata radnim danima su 40 kuna za djecu i 70 kuna za odrasle, dok su subotom i nedjeljom cijene 50 kuna za djecu i 100 kuna za odrasle. Karte se prodaju na blagajnama Crvenog spusta i Bijele livade, te putem online prodaje kako bi se spriječilo grupiranje većeg broja osoba. Obavezno je i pridržavanje razmaka za vrijeme stajanja u redu na blagajni ili žičari. Na žičari trosjed u isto vrijeme mogu se voziti samo dvije osobe, osim ako se radi o osobama iz istog kućanstva. A ukoliko nema mogućnosti pridržavanja razmaka, korisnici su obvezni nositi maske za lice. Pripreme za ovogodišnje 15. izdanje Smaragdnog Ecofilm festivala, popularnog SEF-a, su počele. Riječ je o jedinstvenom putujućem festivalu filmova o zaštiti okoliša, začetnik kojeg je Daniel Pavlić. Festival će se odvijati od 23. do 28. kolovoza, no već sada su otvorene prijave za filmove koji će biti prikazani na festivalu. Filmovi će biti prikazivani u tri kategorije, i to kratkometražni, dugometražni i animirani film. Putovanjem na biciklima organizatori će festival donijeti publici Pounja, te će sveukupno posjetiti 20 mjesta Sisačko-moslavačke županije i Unsko-sanskog kantona u Bosni i Hercegovini. Ovogodišnji SEF priredit će za mlade filmske i radionice fotografije, a prijave filmova s ekološkom tematikom moguće su do 25. svibnja. Jelena Sedak Popovačka je slikarica koja se nakon 15 godina rada prvi puta predstavila domaćoj publici. Na prigodnoj izložbi posjetitelji su imali prilike vidjeti 29 odabranih djela nastalih njezinom omiljenom tehnikom. U prostoru knjižnice i čitaonice Popovača posjetitelji su u blagdansko vrijeme imali priliku razgledati prvu samostalnu izložbu slika Jelene Sedak. Pažnju posjetitelja pljenila je posebnom tehnikom kojom su radovi nastali, a koja je zbog mehanike fluida zaintrigirala ne samo umjetnike, već i fizičare. Sa ovom konkretnom tehnikom sam počela prije nekih 7 godina. Pa u početku sam se divila radovima koje sam viđala na internetu i pitala sam se kako su uspjeli dobiti tako fora efekte. I onda sam počela i sama malo istraživati kako su to napravili i onda sam ja počela isto to raditi. Prikazana djela nešto su manjeg formata, što je posebno zanimljivo. Počela sam raditi kao poklone za prijateljice. I onda sam uvijek razmišljala što pokloniti nekome koji ima sve i svi imamo pune kuće svega i svačega. I onda je bilo,
Pa možda da to ipak bude neki manji format, da ne zauzima puno mjesta, nego da se može uklopiti u nekakvu priču od prije i da se uklopi ljudima u prostor lakše. No djela su zanimljiva i zbog izbora boja. Uvijek gledam iskombinirati boje koje su malo kontrastnije, tako da to bude više efektnije. Ova marljiva popovačka umjetnica na prvoj izložbi prikazala 29 djela, no nakon probijanja leda na umjetničkoj sceni spremna je za nove izlazove i izložbe na kojima će svakako pokazati još ponešto. U općini Krašić postavljena je prva u nizu malih knjižnica na otvorenome, gdje se knjige mogu posuditi i čitati bez članarine, nakon čega ih treba vratiti na isto mjesto. Naravno, možete i sami svratiti u ovu kućicu knjižnicu i ostaviti svoju knjigu za nekog novog nepoznatog čitatelja. Zahvaljujući idejama i programu Jaskanskog ogranka Matice Hrvatske na području općine Krašić, inicirano je pa i provedeno više kulturnih aktivnosti. Najnovija je besplatna posudionica knjiga u obliku male kućice. Postavljena je u središtu Krašića u sklopu matičinog programa Vrelo zavičaja. Male besplatne knjižnice, Little Free Library, to je međunarodni projekt, a naš kreativni studio Zvrk, ogranak Matice Hrvatske u Jastrebarskom i kazalište Škrabe postavili su već 4 male besplatne knjižnice u Jaskanskom kraju. Dvije su postavljene u Jaski, kraj osnovne škole Ljubo Babić i na centrali kraj nogometnog stadiona nogometnog kluba Jaska. Jedna je postavljena u Klinča selu, kraj osnovne škole, i ovo je naša četvrta mala besplatna knjižnica koju smo postavili, evo danas i otvorili u Krašiću. Cilj postavljanja ovakvih malih knjižnica u različitim prostorima, eksterijerima je što veća dostupnost knjige i štiva. Kao što piše na knjižnici, posudi knjigu, daruj knjigu. Ideja je da djeca, mladi, odrasli dođu ovdje, preuzmu besplatnu knjigu i naravno donesu neku svoju koju žele podijeliti s drugima. Ne moraju ništa platiti, cilj je poticanje čitanja, da ljudi što više uživaju u knjigama i da ih posuđuju i prosljeđuju dalje. Male knjižnice poput ove u središtu Krašića u svijetu su sve popularnije, a po knjigu se može doći ili svoju ostaviti u svako doba dana i noći. Inače, to je međunarodni projekt, američki, tih malih besplatnih knjižnica ima po cijelome svijetu, posebno je zanimljivo u mjestima gdje nema pravih gradskih narodnih knjižnica i gdje zapravo ljudi jedino što im preostaje ako žele čitati i razmjenjivati knjige su male besplatne knjižnice. Veseli nas što će u Krašiću, za, kako smo čuli, načelnik je rekao, za oko godinu dana biti otvorena i prava knjižnica, ali to neće umanjiti čar ovoj ovdje. Ako se sjetite u pola noći, joj baš mi se nešto čita, možete doći, ona je uvijek otvorena i uvijek slobodna. Za ovakve knjižnice nije potrebna članarina. Članovi knjižnice može biti apsolutno svatko ko god voli i želi čitati, ko je željan dobre knjige, ima u njoj slikovnica, ima dječjih knjiga, ali ima i krimića, ima znanstvenih knjiga, dakle ko god želi čitati, knjižnica je uvijek otvorena i dostupna. Knjige za knjižnicu su nam donirali Ministarstvo kulture i medija Republike Hrvatske i Gradska knjižnica u Jastrebarskom, a neke knjige smo i mi nabavili, Kreativni studio Zvrk i naš ogranak Matice Hrvatske. Naravno i Središnjica Matice Hrvatske često donira i pomaže s knjigama i rad našeg ogranka, a i knjižnice koje se otvaraju na području u kojem mi djelujemo. A evo i najnovije, specijalne ponude Krašićke male knjižnice. Gotovo kompletan, prije više desetljeća, iznimno popularni strip Alan Ford. Naravno, tu je i niz drugih naslova koji će svojom zanimljivošću privući čitatelje. Pravilo je, uzmi, pročitaj, vrati, a možeš donijeti, ostaviti i darovati maloj knjižnici i neku svoju knjigu. Božićna drvca koja su donedavno krasila Zagrebački zoološki vrt darovana su njegovim stanovnicima, odnosno mnogim životinjskim vrstama. Drvca životinjama pričinjavaju zadovoljstvo te ih potiču na prirodno ponašanje, dok nekima služe i za igru. Zagrebački zoološki vrt donedavno su krasila božićna drvca na polarnom adventu. Početkom nove godine ta drvca dodijeljena su životinjama koje žive u njemu. Darivanje drvaca ima i svoju funkciju. Funkcija ovoga je enrichment ili ti na hrvatskom obogaćivanje životnog prostora, što inače svakodnevno radimo sa našim životinjama. Sami ste vidjeli
koliko vole životinje, pogotovo velike mačke, taj miris božićnog drvca, smole. Drugi se vole valjati u njima, treći igrati i evo tradicionalno to radimo kako bismo uljepšali trenutke našim životinjama. Božićna drvca bit će podijeljena leopardu, lavovima, bizonima, merkatima, lemurima i servalu. Iznimno im je zanimljivo, znači lavovi se najčešće valjaju u tim drvcu, pokušavaju preuzeti miris, lemuri istražuju, penju se po drvcima, ali velike mačke vrlo slično, bizoni isto tako vole malo čak i pobrstiti to, poigrati se, tako da sve životinje reagiraju različito. Ova akcija je već postala tradicionalna i održava se dugi niz godina. Već dugi niz godina provodimo tu akciju, naime životinje jako vole te senzorske doživljaje. Znači ne radimo to samo sa božićnim drvcima, nego vrlo često, pogotovo kod predatora, kod velikih mačaka, radimo to i sa prirodnim materijalima koji ostaju od naših životinja, pa kad se naše deve linjaju, onda lavovi obožavaju dobiti kutije u kojima je dlaka, vole te miris, budi se instinkt predatora i sa brojnim drugim stvarima, znači i darivanjem za Uskrs i darivanjem za Božić, uvijek pokušavamo napraviti jednu interaktivnu, lijepu priču sa našim životinjama, one se trebaju potruditi odmotati te poklone i evo, dobro se zabave. Cilj stručnih djelatnika je obogaćivanje svakodnevice životinjama koje žive u zoološkom vrtu, a ovakve akcije tome sigurno doprinose. Pa nama je svakodnevno u cilju životinjama zapravo obogaćivati njihovu svakodnevicu. Tako da ova božićna drvca, danas vidjeli ste, određenim životinskim vrstama su poslužile kao igra. Velikim mačkama zapravo jako ih potakne na užitak taj miris smole, kažu ima neka tajna veza između mačaka i mirisa smole. Ono što čemu smo mogli svjedočiti je to da smo u početku i sama naša pojava ovdje životinjama bila zanimljiva, pa smo im trebali dati vremena da primijete božićna drvca, ali u svakom slučaju bilo kakvi novi predmeti, novi dijelovi koji se unose u nastambu, u njima uvijek bude nekakav interes, to nam je i cilj, potaknuti ih na prirodno ponašanje i da im zapravo uvijek brinemo o njihovoj dobrobiti. Spomenimo je da su građani informirani ovakvim akcijama putem društvenih mreža, a što se tiče samog zoološkog vrta, prošle godine posjetilo ga je oko 380 tisuća ljudi. Pri kraju je njegova rekonstrukcija, tako da će zagrebački zoološki vrt od proljeća zasjati u novom ruhu. Došli smo do kraja današnjih vijesti. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Ostanite s nama i pogledajte još i prognozu vremena. Želim vam ugodnu večer.